Peto mjesto u kategoriji trajnog iscrtavanja japanskih obrva na svjetskom takmičenju Wulopu u Antali osvojila je naša sugrađanka Tanja Tramošljanin. U jakoj konkurenciji od 140 takmičara iz cijelog svijeta pokazala je koliko dobro vlada microblading tehnikom. Svjetsko takmičenje bilo je jedno veliko iskustvo, kaže Tanja, a osvojeno peto mjesto u svijetu najveći uspjeh do sada. Svako takmičenje je neko novo iskustvo. Ja sam već malo postala i ovisnik o tim događajima, jer da imam samo salonski rad, negdje bi mi to sve i dosadilo. S obzirom da ovako izađem malo iz zone svog komfora u ta neka druga dešavanja, to stvarno znači i negdje gradi mene kao artista i mene kao ličnost. Tanja je u svijet trajne šminke ušla prije 7 godina. Od tada pa do sad prošla je niz edukacija i obuka. U nekim situacijama je čak pomišljala i da odustane, međutim ljubav prema ovom poslu bila je jača od svega. Mnogo puta sam htjela i da odustanem i pomišljala nije to za mene, ne mogu ja to, ali prosto svaka moja greška i svaki moj uspjeh me tjerao da idem dalje i svaki dan je meni nova motivacija za dalje. U Tanjin salon uvijek možete da navratite, bilo da želite neku promjenu na sebi ili dobar ženski razgovor. Uz osmijeh i dobro raspoloženje uvijek će vas dočekati zajedno sa svojim radnim kolegama.